Poštovani gledatelji, dobrodošli u Infopunkt. Današnju emisiju započinjemo odličnim vijestima za općinu Bistra. Dugogodišnji san o žičari do Sljemena sa zagorske strane čini se uskoro bi mogao postati stvarnost. Tim vrhunskih stručnjaka priveo je kraju impresivni projekt kojim će se spojiti Zagreb sa Hrvatskim Zagorjem, a kako stvari stoje, uskoro bi se moglo krenuti s realizacijom. Riječ je o kapitalnom projektu koji će na ekološki prihvatljivi samoodrživ način od Medvednice napraviti sponu između metropole i Hrvatskog Zagorja. Dva različita svijeta podno Zagrebačke gore time će biti povezana nešto manje od 8000 metara dugom trasom žičare. Ovim projektom smo znanstveno-strukovno preklapajući sve karte Sljemena i to stoljetne jer se radi o kapitalnom stoljetnom zadatku velike važnosti, definitivno znanstveno-strukovno dokazali kuda idu koridori svega onoga što vodi od Zagreba, ne na Sljeme samo, nego preko Sljemena u Bistru. U svijetu imate žičare, funikular se oni zovu, ali one su uvijek takve da idu od A na B, to znači idu iz dolinske stanice do nečega što je gornja stanica s središnjom, a ta je Vidikovac. Međutim, ovo je nešto puno, puno više. Mladenka Dabac, arhitektica je s bogatom inozemnom karijerom koja stoji na čelu projekta koji se čeka već desetljećima. Upravo ona trenutno radi na nizu projekata među kojim je navedena žičara pod nazivom Plus Green Concept. Tim projektima nastoji se na ekološki održiv način oživjeti, nažalost, premalo iskorišteni potencijal hrvatskih bogatstava. A upravo takav potencijal imaju Bistra i Hrvatsko Zagorje. To znači da ćemo mi onda moći, vezano za Bistru koju ćemo pokazati, da detektirati sve one resurse koje ona ima i koje nije okrznuo u negativnom smislu razvoj. A povezivanje Sljemena s Bistrom veseli i direktora Sljemenskog skijališta Dragutina Žiljaka, koji je i sam uvelike pripomogao nacrtu. Znači, grad će napraviti jedan zahvat kao da je zamahnuo preko Sljemena i onda će vam puno ljudi iz Zagreba početi i živjeti u Zagorju i Bistra će onda na taj način procvast postati urbanija, postati puno bliža Zagrebu, a da ne pričamo ne samo o Bistri, nego i o Krapinskim, Stubičkim, Tuhelskim Toplicama, o toj zelenoj oazi gdje su vinogradi, gdje su kleti, gdje su stari dvorci. Realizacija projekta Zelene visinske poveznice imala bi višestruke koristi kako za građane i okolna mjesta, tako i za očuvanje parka prirode i pripadajuće flore i faune. Kako je riječ o ekološki prihvatljivom projektu, poseban naglasak stavljen je na očuvanje prirode. O žičanama se radi ovdje kao bijeloj tehnologiji koja je izdignuta iznad zemlje, koja ne sprečava niti životinjama, niti ljudima i apsolutno ne zagađuje. Bešumna je, koristi struju, nema nikakvih zagađenja i to je budućnost i to je ono što nas i nosi prema Europi i to je ono što Europa zahtijeva od nas da se čim prije priključimo na taj način sa prijevozom da budemo dio Europe. Iako su stanovnici Zagreba oduvijek bili povezani s Medvednicom, žičara će tu mogućnost otvoriti i zagorskoj strani. Projekt bi predviđa se uvelike povećao turizam na Medvednici, koja bi tako postala istinska pluća i mjesto za rekreaciju i opuštanje svih stanovnika njenog podnožja. A Medvednica na čelu sa Sljemenom itekako ima što za ponuditi. Sljeme ima u sebi hotele, ima sadržaje, ima definitivno obnovljive izvore energije, ima posebnost flore i faune, ima čak energetsku sadnju za koju postoje pokušališta. Dakle, mi otvaramo nove matrice razvoja za ova zelena pluća grada Zagreba. To je projekt koji će Sljeme, ajmo tako reći, ponovno oživjeti. Priča će izgledati sasvim drugačije. Prije svega nijedan grad u Europi nema tu mogućnost koju ima Zagreb i Zagorje, a to je da se povežu međusobno žičarom. I te žičare kad dođu na Sljeme iz Zagreba na vrh i sa vrha u Zagorje, Sljeme će tog časa postati Central Park grada Zagreba. Vrijednost projekta je oko 45 milijuna eura, a kako je riječ o projektu koji naglasak stavlja na ekologiju, turizam i integrirani promet, postoje velike šanse da se financira iz sredstava Europske unije. Izglednost ovog projekta je veća više nego ikad do sada, naprosto zato jer u posljednjem semestru 2014. godine poznato je da najmlađa članica Europske unije Hrvatska upravo ima svoje EU fondove koje će morati sada ili u prvom kvartalu 2015. upogoniti. Ono što je sjajno zapravo, jer mi imamo u Hrvatskoj sjajne stručnjake, da mappingom i zapravo kompiliranjem možemo doći do svih podloga. Njih treba samo projektantskim EU postupanjem pretvoriti u sadašnjost.
Ukoliko sve pođe po planu, žičara sa gondolama preko Medvednice mnogo je bliže nego što se čini. Dugogodišnji san trebao bi postati stvarnost kroz 3 godine kada će prvi putnici s lakoćom moći premostiti 1000 metara visoku Medvednicu. U nastavku pogledajte odgovore na pitanja koja ste nam slali u proteklom mjesecu. Iako snižena za 100 kuna, cijena vrtića od gotovo 600 kuna mnogim roditeljima je i dalje luksuz. Stoga ne čudi da posebno nezadovoljstvo stvara činjenica da cijena ostaje ista neovisno o tome koliko je dana dijete provelo u vrtiću. Tako je našu gledateljicu zanimalo zašto se za vrijeme prilagodbe djeteta koja traje nekoliko dana plaća ista cijena kao i za djecu koja vrtić koriste svaki dan u mjesecu. U našem gradu je odluka o financiranju vrtića takva da roditelj plaća cijenu koju grad odredi, a to je ove godine 595 kuna za prvo dijete u vrtiću. Tom uplatnicom on plaća cijeli mjesec. Da li dijete bilo jedan dan ili ne jedan, to je cijena koštanja tog mjeseca. Dakle, takva je odluka grada, a cijena i korištenje vrtića slične su pokazu. Mjesečna cijena ista je za sve neovisno o tome koliko se koristi. Isto tako, iz vrtića ističu da to što određeno dijete koristi vrtić manje nego druga djeca ne znači da vrtić ima manje troškove. Ekonomska cijena koštanja vrtića je 1700 kuna u gradu Zaprešiću, to je jedna od najnižih u Hrvatskoj. S obzirom da je vrtić i naš i Vrtuljak, otvoreni smo od 5:30 do 6:30 popodne, znači ne radimo 10 sati nego smo 12 sati otvoreni. Vrijeme prilagodbe ne znači i financijski smanjeno trošenje. Vrijeme prilagodbe je samo vrijeme koje djetetu i roditelju trebamo omogućiti da se nauči živjeti u kolektivu. Prema gradskoj odluci sniženu cijenu vrtića mogu ostvariti jedino roditelji koji odgovaraju određenim kriterijima poput teškog financijskog stanja, braniteljskog statusa i sličnog. Sve kriterije možete saznati u zadnjem infopunktu ili na internetskim stranicama grada. Stepenice u samom centru grada, točnije na terminalu, već su godinama u lošem stanju. Razlog tome je činjenica da ih svakodnevno koriste stotine građana. A osim što nagrđuju izgled grada, predstavljaju i potencijalnu opasnost. Razmrvljeni beton, rupe i neravne rubovi svakako ne doprinose sigurnosti građana koji unuda prolaze. Stepenice su dosta uništene i ne bi smjele tako biti. Radi starih ljudi, na večer prolaze, popikavaju se. Jako nezgodno jer ima tamo za bicikliste, ne? I onda kad ideš tam, onda te biciklisti psuju, jel? A tu ako ideš, to je tako strgano da to nije normalno da bi mogli čovjek u tim godinama malo stariji ljudi, apsolutno ne usudi se, ne? Iako svjesni potrebe da se stepenice obnove, iz grada kažu da se to neće dogoditi u skorijem periodu. Dakle, svjesni smo potrebe za rekonstrukcijom stepenica u ulici Ante Starčevića. Međutim, one nisu u programu održavanja uređaja i objekata komunalne infrastrukture za 2014. godinu. Ipak, plan za manje obnove na području grada utvrđuje se pri donošenju proračuna krajem godine, pa postoji velika mogućnost da će se u njega uvrstiti i navedene stepenice. Prije nekoliko tjedana, zbog opasnosti od urušavanja i sigurnosti građana, srušena je nekolicina stabala u kompleksu Novih Dvora. Desetljećima staro drveće, među kojim i impresivni kesteni, bili su dio zaštićene šume i prepoznatljiv ukras dvorca obitelji Jelačić. Nije tu bilo nekakvog uklanjanja što se tiče naše odluke, nego više sila. Znači, oni su propali, prirodni tijek propadanja je u pitanju i mi smo samo uklonili ono što je bilo trulo ili što je već samo palo. Iako je obećano da će se na mjestu porušenih stabala posaditi nova, to se još nije dogodilo. Na pitanje gledatelja kad se može očekivati sadnja, odgovorila je voditeljica radne jedinice zadužene za javne zelene površine Sanja Fereža. Grad Zaprešić je dao narudžbu Institutu Jastrebarsko da napravi procjenu zdravstvenog stanja stabala. Taj park je pod zaštitom i to je normalni tijek događaja. To bi trebalo uskoro biti gotovo i kad stručnjaci budu gotovi, onda ćemo znati šta slijedi, šta se uklanja, kad se sadi, koliko se sadi. Drugim riječima, trenutno je vrlo teško precizirati vrijeme kad će točno krenuti sadnja, a ukoliko sve pođe po planu, novi kesteni stići će još ove jeseni.
Ipak, to će se sa sigurnošću moći potvrditi krajem mjeseca kad završava analiza. Sakupljači sekundarnih sirovina nerijetka su pojava na zaprešičkim ulicama. Iako njihov posao građanima ponekad olakšava brigu oko zbrinjavanja nepotrebnog kućnog otpada, stvaranje buke u mirnim susjedstvima smeta većinu. Oglašavanje zvučnicima, megafonom ili jednostavno grlom izaziva negodovanje prvenstveno u jutarnjim satima. Pa smeta mi pogotovo kad je prerano ujutro. I on isto krumpira i to. Samo da nije prerano ujutro, eto. Naravno da mi smeta. Sve što nije za vrijeme kućnog reda i mira nije lijepo i nije ugodno. Načelnica policijske postaje odgovorila je na pitanje gledatelja kojeg je zanimalo imaju li takvi sakupljači dozvolu za stvaranje buke. Koliko prodavač vikom ili na drugi način, na primjer glasnim izgovaranjem riječi ili uporabom tehničkih sredstava, remeti javni red i mir, on svojim ponašanjem čini prekršaj Zakona o prekršajima protiv javnog reda i mira. Znači, u tom slučaju policija počinitelju prekršaja izdaje prekršajni nalog ili protiv njega podnosi optužni prijedlog na nadležni prekršajni sud. Dakle, ukoliko sakupljači proizvode neugodnu buku, građani imaju opravdan razlog da pozovu policiju koja tada po dolasku utvrđuje prekršaj. Komunalno poduzeće u rujnu je bez većih poteškoća obavljalo redovne poslove, dok je policija zabilježila poveći broj prekršaja. Slijede izvješća. I dalje nastavljamo sa redovnim poslom što se tiče izmjene vodomjera. Sad sa 10. mjesecom smo krenuli općinu Marija Gorica. Dakle, tu imamo negdje oko 1100 do 1200 vodomjera za promijeniti. To planiramo u mjesecu listopadu i studenom, ako nam vrijeme dozvoli da završimo. Dakle, ovim putem bih htio zamoliti naše građane, makar smo svima uputili pismenu obavijest da nam omoguće pristup, s obzirom na velik broj vikendaša u toj općini, da nam otključaju vodomjerna okna i da ona nama budu suha, čista i pristupačna. Dakle, od nekih drugih radova na vodovodu završili smo rekonstrukciju vodovoda u Babukićevoj ulici i u ulici Koščakovec u Kupljenovom. A trenutno se radi rekonstrukcija vodovoda u centru općine Pušća. A od sljedećih planiranih radova koji bi ubrzo trebali krenut, još radimo neke pripreme, to su Zagrebačka ulica u Brdovcu, znači od Zagorske ulice do ulice Drage Butorca. To je isto jedan cijevovod kod kojeg je očito došlo već do zamora materijala, pa imamo dosta problema s njim, pa ćemo ga evo sad u skorije vrijeme zamijeniti kako bi opet smanjili gubitke i naravno troškove sanacije tih popravaka. I planiramo još izgradnju jednog novog cijevovoda u općini Dubravica u Otavačkoj ulici. Što se tiče još drugih redovnih poslova oko smanjenja gubitaka, nemamo sad nekih zahtjevnijih poslova, pa smo krenuli sa nekakvom preventivom u općini Luka. Dakle, ljudi redom kontroliraju cjevovode, provjeravaju ispravnost svih cjevovoda, hidranata i ujedno odmah traže ako ima kakav skriveni kvar, naravno da to posaniramo, da smanjimo gubitke i da nam ne curi voda. Naša radna jedinica kroz protekli mjesec bavila se redovnim poslovima. Određivali smo poslove redovnog čišćenja, ručno, pražnjenje košarica, strojno čišćenje prometnica i nogostupa. Određivala se redovna košnja na travnjacima, na gradskim korovištima. Odradili smo jesensku zamjenu sadnog materijala na cvjetnim gredicama. Još slijedi sadnja lukovica što se tiče toga. U toku je izgradnja dječjih igrališta u Jablanovcu i Ivancu. I slijedi nam dani grada i u toku su pojačana čišćenja i sve što bude trebalo. Radna jedinica gospodarenja otpadom završila je jesenski proljetni dio glomaznog otpada. Znači 4.10. smo imali zadnji vikend
na dva punkta. To smo riješili, podijelili smo sve posude. Znači, još imamo par kontejnera za podijeliti pre oko zgrada u Zaprešiću i po općinama, one općine koje su dale spisak za svoje ustanove da može i oni odlagati tu vrstu plastike. Što se tiče drugih aktivnosti, znači Zeleni otok i ovoga su završeni djelomično, još imamo jedno 3-4. Oprema će doći, obećano nam je, znači, da dolazi sredinom 10. mjeseca, tako da će i Zeleni otok i saživjeti onako kako smo si zamislili i sve ostalo. Što reći, sad planiramo, znači, u 10. mjesecu glomazni otpad na poziv od građana općine Bistra. Tako da ćemo i to odraditi ove godine. Bićemo još kao radna jedinica iz Zaprešić d.o.o. na gospodarskom sajmu u Zaprešiću. Pa evo, građani će moći tamo dobiti i brošuru, onu koju još do sada nisu dobili, koje smo sad dijelili uz plave posude i na odvozu smeća i toga. Tako da svaki građanin je dobio brošuru da može znati i raspored odvoza papira i plastike. Znači, to su te aktivnosti koje završavaju za ovom godinu. Tijekom mjeseca rujna policijska postaja Zaprešić zabilježila je sveukupno 17 imovinskih kaznenih djela. Riječ je o 5 krađa i 12 teških krađa. U istom razdoblju dežurni policijski službenici evidentirali su i 59 prekršaja, od kojih se više od polovice odnosi na narušavanje javnog reda i mira. Kriminalistička istraživanja provedena su na 8 osumnjičenih muških punoljetnih osoba. Po završetku istrage dvojica su privedena pritvorskom nadzorniku, a protiv ostalih je podnesena redovna prijava. Na zaprešićkim prometnicama tijekom rujna je evidentirano i 38 prometnih nesreća. Njih 16 je završilo sa ozlijeđenim osobama, a jedna sa smrtnim posljedicama. Tijekom mjeseca rujna razriješeno je tako 9 kaznenih djela, što iznosi 34,61%. Ako radimo usporedbu na kaznena djela u mjesecu kolovozu, možemo reći da bilježimo 2 kaznena djela manje, što bi iznosilo oko 7,69%. To je bilo sve za danas. Šaljite nam i dalje svoja pitanja putem maila ili Facebooka, a odgovore donosimo druge nedjelje u studenom. Do tad, lijep pozdrav!